time izrazim iskrenu sućut njegovoj obitelji. Žalbena presuda Međunarodnog kaznenog suda za bivšu Jugoslaviju ne temelji se na činjenicama i ulozi koju je Hrvatska imala prema Bosni i Hercegovini u priznavanju njezine neovisnosti, obrani njezinog suvereniteta i teritorijalne cjelovitosti, a time i opstanka, te humanitarne pomoći koju je pružala izbjeglicama iz Bosne i Hercegovine. U tom kontekstu Hrvatski sabor izražava sućut i obiteljima žrtava svih zločina počinjenih u ratu u Bosni i Hercegovini. Klubovi zastupnika suglasili su se da je u ovom trenutku potrebno djelovati vodeći računa o interesima Republike Hrvatske, među kojima i pružanje potpore hrvatskom narodu u Bosni i Hercegovini, čiji položaj mora ostati konstitutivan i ravnopravan s ostala dva naroda u svim daljnjim promišljanjima o državnom uređenju Bosne i Hercegovine. S tim u svezi Hrvatski sabor uskoro će na plenarnoj sjednici održati raspravu o odnosima Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine s posebnim naglaskom na položaj Hrvata u Bosni i Hercegovini. Klubovi zastupnika složili su se da će i nakon pisane žalbene presude Međunarodnog kaznenog suda za bivšu Jugoslaviju Hrvatski sabor zauzeti stajalište u zajedničkoj deklaraciji. Također, Hrvatski sabor očekuje da vlada razmotri sve raspoložive pravne i političke mehanizme kako bi osporila navode i žalbene presude. U novonastalim okolnostima klubovi zastupnika suglasili su se da je potrebno održati razboritost, jedinstvo i odgovornost političkih stranaka vodeći računa o interesima Republike Hrvatske. U tom smislu klubovi zastupnika pozivaju zastupnice i zastupnike da se vode tim načelima u svom daljnjem političkom djelovanju u Hrvatskom saboru. Pozivam vas sada da zajedno odamo počast svim stradalim civilima, poginulim i nestalim hrvatskim braniteljima, kao i svim žrtvama ratnih sukoba u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini, čiji je gubitak ostavio u boli i patnji brojne obitelji i njihove bližnje. Sve žrtve moraju zauvijek ostati u našoj kolektivnoj svijesti, a jučerašnja smrt generala Praljka neka ostane zadnji čin tragičnih ratnih zbivanja. Svima njima pokoj vječni, a nama dovoljno razboritosti da se okrenemo prema budućnosti i da se ovo više nikad ne ponovi. Neka im je vječna slava. Kolega Pernar, izvolite. Uvaženi predsjedavajući, tražim stanku 10 minuta na temu sramotne, to jest na temu suicida generala Praljka u Hagu. Hvala. Kolega Bulj. Hvala lijepa gospodine predsjedniče. U ime kluba MOST-a tražim 10 minuta stanku upravo zato što se vodimo načelima odgovornosti. Biramo riječi, a ne kao do sada šutnju. Hvala lijepo. Dobro, imamo stanku u trajanju od...